Uvaženi gosti i prijatelji, dobrodošli na treće dane Zrinskih u Zrinskom Topolovcu. Dobrodošli na mjesto gdje toliko ljeta hrvatsko sunce krvarilo i zalazilo je, a sunce Europe se rađalo i izlazilo. Nema ljepšeg putovanja u svijet tajanstva i sklada od onog koji počinje glazbom i poezijom. Među nama su sretnim spletom okolnosti i mladi umjetnici i recitatori koji će na bajkovit način, na jeziku duše, svaki ovaj trenutak učiniti dragim i posebnim. Neće trebati puno, pa da netko ovako za još 100 godina prozbori na jeziku duše o Zrinskima i njihovim duhovnim potomcima. Mi ćemo tada biti tek sjene među sjenama i šapat među živima. Dio jedne veličanstvene povorke poklonstva Zrinskima koji su za nas utrli trag u vjekovima.